Drage naše i dragi naši, srdačno vas pozdravljam na početku još jedne putopisne reportaže To smo mi. Danas se nalazimo u Gorjanima, gdje na blagdan duhova ima poseban običaj. Po tom običaju oni su nadaleko poznati, a to je običaj gorjanskih ljelja. Tko su i što su ljelje, saznaćemo u još jednoj putopisnoj reportaži To smo mi, a dovoljno je samo reći da se običaj gorjanskih ljelja uvrstio u UNESCO-vu nematerijalnu kulturnu baštinu, i stoga budite zajedno s nama u još jednoj putopisnoj reportaži To smo mi. Drage naše gledateljice i dragi gledatelji, rekli smo u uvodu naše putopisne reportaže da se danas nalazimo u Gorjanima, u srcu Slavonije. Zašto? Imamo zaista jako jedan valjan i dobar pravi razlog, kulturno nematerijalni, jer su evo Gorjani, odnosno gorjanske ljelje, evo 2009. godine pod zaštitom UNESCO kao nematerijalna kulturna baština, a nositelj kulturnog života u Gorjanima je zasigurno i kulturno-umjetničko društvo Gorjanac iz Gorjana, s nama i predsjednik kulturno-umjetničkog društva Darko Kelava. Pa Darko, lijep pozdrav vama i evo hvala što ste nas primili danas ovdje u Gorjanima. Hvala, također pozdrav vama i vašim gledateljima. Evo, 50 dana nakon Uskrsa je blagdan duhova, velika važnost to za Gorjane, jer upravo evo na taj dan je proljetni obhod ljelja, pa evo što je to uopće taj obhod ljelja, sada ja ne pričam na pamet, pa evo da naši gledatelji malo saznaju o tome. Znači, običaj ljelja datira iz staroslavenske mitologije, znači održava se u Gorjanima. Prvi zabilježeni tragovi su negdje iz konca 19. stoljeća. Kontinuirano se u Gorjanima žene okupljaju za ovaj blagdan do negdje 57. godine, kada je praktički nestao i samo su se okupljale u vezi nekakvih snimanja, običaja, ne znam, za kulturne emisije. To je bio i povod, između ostalog, da se 66. godine, kada je Jugoslavenska akademija znanosti i umjetnosti slavila svoju 100. obljetnicu, pozovu žene iz Gorjane kako bi obilježile taj događaj, i to je bio povod da se osnuje Kut Gorjanac, koji je do dan danas njeguje i održava ovaj običaj. Običaj je ponovno rekonstruiran 2002. godine i od tada mi ga pokušavamo održavati s našim članicama koliko god je moguće. Naravno, obilazimo cijeli svijet, jer nam je ta laskava titula prvog nositelja praktički nematerijalnog dobra Republike Hrvatske omogućuje da obilazimo cijeli svijet. Između ostalog smo bili u Japanu, u Koreji, po svim europskim državama i naravno po državama bivše Jugoslavije. Da, evo, i čim se spomenu Gorjani, svi odmah automatski povežu ljelje. Mislim da to puno znači evo za sve stanovnike Gorjana. Pa apsolutno, znači nema bolje promidžbe od ovoga. Ja pokušavam sa svojim mještanima uvijek spomenuti kako ime Gorjani su te ljelje stvarno globalno pronijele kroz cijeli svijet, ali praktički nemate državu u kojoj se ne zna, bez obzira bio kud tamo s nastupom ili ne. Recimo, bili smo u Koreji 2012. godine, gdje je sudjelovalo 80 društava i 60 država. Znači, nema države koje su tamo sudjelovale, a da se ne zna za Kut Gorjanac i Gorjane. Pa između ostalog i na takvim skupovima obično dođu i pozivi za gostovanja. Recimo, uslijedilo je gostovanje u Litvi prije par godina, isto poveznica njihovog običaja s našim, pa uspostava diplomatskih odnosa i tako. Da, mislim da je to najveća nagrada i evo i rezultat za višegodišnji rad koje je kulturno-umjetničko društvo Gorjanac iz Gorjana njeguje. Evo, nažalost, danas smo još u vremenu ove dvije godine kada, nažalost, nema toliko nastupa i toga, ali evo,
Potrudili ste se da i ove godine prezentirate to, makar evo ove godine malo u manjem obujmu, ali evo ispred crkve će se odvijati taj običaj. Je, pa evo sad praktički već 2 godine zbog pandemijskih mjera ne možemo održavati probe, tako da evo uspjeli smo se malo angažirati i cure su se stvarno odazvale, tako da smo praktički skupili tim koji je reprezentativan i vidjet ćete sad kad budete to snimali, praktički se ne primijeti da nije bilo proba i nastupa. Naravno, da, to je običaj koji mora živjeti. Evo, kakvi su budući planovi kad je u pitanju kulturno-umjetničko društvo? Svi se evo nadamo da će s ljetom nekako krenuti i svi ti nastupi i sve sigurno imate puno planova za budućnost. Pa naravno da imamo, međutim, Slavonija je, sela su nam demografski degradirana, problem su nam djeca i škola nam je upitna, hoće li nam ostati, nemamo djece dovoljno i to je problem. I sada imamo u ovom sastavu praktički djevojke iz 3 sela. Uh-huh. Tako da surađujemo sa ostalim društvima, pomažemo se koliko možemo, ali u svakom slučaju običaj se mora održati i to nam je prioritet. Odlično, sa tom mišlju ćemo i krenuti evo na ovaj običaj. Darko, hvala puno evo još jedanput vama na razgovoru, a mi idemo vidjeti običaj proljetnog ophoda ljelja u Gorjanima.
dala, što nam tvoja desna ruka dal. S nama su i deda Mirko i baka Kata, evo, koji su također, evo, godinama bili sudionici kulturnog života u Gorjanima, ali evo i baka Kata je nekad davno bila jedna od ljelja, pa evo, kako je to nekad bilo biti ljelja i što je to vama značilo? Joj, pa jako mi je značilo, jako sam voljela ići i družit se i voljela sam, eto. Voljela sam jako ići. A šta kad to... sam se udala, još sam išla. Da. A šta to znači biti ljelja? Pa, znači biti ljelja, tako, eto, to je naša tradicija i to, eto, držimo do toga još i, pa da. Da, evo, deda Mirko, nekad davno, odnosno i sada, da su takve okolnosti, išlo bi se i po selu i da, bile bi otvorene kapije, da, kod kog se da, ide. I ja sam godinama primao kod sebe u dvorištu, jel da, ali to zbog ovih razloga kakvih jesu, sprečeni smo, jel? Da. A inače, jako se sjećam prvih tih ljelja, ili moja jedna rođaka etnografsku u muzeju je predložila taj obhod, jel da, i ekipa iz Zagreba 57. godine je došla i ona je zvanično obznanjeno u široj javnosti, jel da, i da se taj obhod održao 57. godine, koji se ja isto sjećam kao djeca, jel, čak imam sliku iz toga vremena kao mali dečko, jel da, eto, krenuo sam u prvi raz do osnovne škole, jel da, ali bilo je interesantno i meni kao djetetu, jel, jer sam u to vrijeme obišao cijelo selo za ljeljama išao, jel, jer su sve kuće u ono vrijeme primale. Jel da? Svi su otvarali svoje kapije i dvorišta, jel da? Evo, rekli ste i sami da ste bili domaćin ljeljama, to je sigurno, evo, velika čast i zadovoljstvo i privilegija. Pa, eto, i tradicija, što, mislim, ja to cijenim, volim i uživam, eto, vidite, iz priloženog, jel da? Naravno. Da, eto, cijenim, a i ljubitelj sam te naše starina. Odlično. Čak se bavim i nekim rukotvorinama, vežem marami za naše ljelje, jel da? Pa sam evo napravio, kojima su, na njima je to, koji koriste se, jel? A i radim tako, to je takozvano potkićivanje, koje je tradicionalno bilo u Gorjanima. I šteta, stvarno bi bila šteta to zametnit, da se zaboravi, da se jednostavno izbriše, jel? A taj rad osobno sam naučio od moje mame i od jedne tete moje, mamine sestre, jel? Evo, bravo, deda Mirko, šta ali, da kažem? Ali, znate šta, još držim jednu posebnu šokačku sobu, koju bi ja to vredilo i pogledat. Da, evo, upravo... Jedna prilika. Može. Prilika.
Bit će svakako prilike, upravo da. Takve priče. Evo, donosimo da. Našoj putopisnoj reportaži, to smo mi. Da. Bakokato... Ja redovno gledam. Evo, bravo. A sigurno i Bakokata gleda. Evo, što ja, vi možete možda poručiti da, mlađim? 57. godine, to je jako bilo onda nešto veliko nama i jako smo bile. Bile smo družebne i to smo jako voljele. I prvi dan smo išle po selu u Gorjane, a drugi dan smo išle u tuđe selo sa kolima. Znači išlo se i po drugim selima. Po drugim selima se išlo, da. To je bio ujedno i dan. Jako bilo. Moja baka je išla još 18. godine, pa moja mama, pa moja teta, pa ja, pa moja kćer, pa moja, sve, unuke moje, sve. Odlično. Da. Evo. Da. Što možete evo onda... 8 generacija. Da, evo, spomenuli se puno generacija. Ja, što možete generacija. Poručiti ovim mlađim generacijama koji dolaze? Što njima možete poručiti? Pa eto, ja kažem i sada, podržavam je da je to jako lipo i nek samo nastave i dalje. Pa odlično. Da. Evo, da. Bakokato... Sad eto, malo korona. Malo ali običaji će se sigurno držati da, puno da, godina da. Dalje. Bakokato da Mirko, pa hvala vam puno. Evo što ste bili s nama zajedno u razgovoru. Drage naše i dragi naši, konstatirali smo da su Ljelje stvarno pravo bogatstvo Gorjana, s nama i članica KUD-a Gorjanac iz Gorjana, Marija Pavić. Pa Marija, lijep pozdrav tebi i evo, prekrasno je vidjeti sve vas u ovim prekrasnim nošnjama. Hvala, lijep pozdrav vama i vašim gledateljima. Pa da, evo, duhovi su malo u drugačijem korona obliku, što bi se reklo, ali evo, običaj se dalje održava, što je najbitnije. Da. Marija, što tebi, evo, znači, vjerujem i svim ostalim curama koje se oblače u Ljelje, što vama, evo, znači taj pojam Ljelja i ta bogatstvo i tradicija kulturnih nošnji? Pa prije svega ponos što naše selo uopće ima taj običaj od mnogih sela koje nemaju i tako da na neki način se i svi okupimo za duhove i vidimo se s obzirom da smo onako sad već na dosta strana što zbog fakultetskih obveza poslovnih, tako da se i svi skupimo i jedno lijepo druženje, očuvanje naših običaja. To je to. Da, bravo. Evo, kada si ti počela sa ljeljama i evo kako je to počelo, ko te naučio, kad si počela plesati u KUD-u i baviti se sa time? Pa od 4. razreda sam se priključila KUD-u Gorjanac i od tada evo svake godine sudjelujem, a ljelja sam počela biti 2009. mislim ili čak možda malo jer ranije, davno je sad to bilo i evo tada svake duhove. Učlanili smo se tada u školi društvo i od malena me zanimala tradicija, tako da sam se učlanila, a učili smo ovdje na probama. Da, upravo evo 2009. Proljetni ophod Ljelja prozvan kao svjetska nematerijalna kulturna baština, pa evo sigurno to puno znači svim stanovnicima Gorjana, a evo i tebi samoj, pa evo kakva je poruka možda za neke mlađe generacije koje dolaze također, evo neka se priključe radu KUD-a i svih ostalih kulturnih djelatnosti u mjestu? Pa tako je, mogu reći da gdje god smo se pojavili ili bilo da smo u sklopu KUD-a bili ili čak kao civili negdje kad smo spomenuli da smo iz Gorjana, dosta ljudi je povezalo, aha, to su Ljelje, jesi ti Ljelja i tako. Pa mladima bih poručila da se priključe, prije svega jedno lijepo druženje, sklapanje novih prijateljstava, ali i velika prilika da se dosta svijeta proputuje. Je, sigurno je velika prilika, evo najljepše onako prilike, događaji su evo kad su sve stvari nekako normalne, kada se vrati sve u normalne, nadamo se da će se vratiti kad je pitanje i kulturno-umjetnička društva, sigurno vam je lijepo kada idete evo po selu upravo na duhove, kada vas dočekaju obitelji sa otvorenim kapijama, mislim da je to njima velika čast, a evo i vama također veliko zadovoljstvo. Pa tako je, da, sad kažem ove godine je malo to zbog korone prilagođeno, ali inače prije je bilo dosta obilazaka po selu, dosta ljudi se skupi, dođu ljudi sa raznih strana, jako puno je bilo stranih turista, stranih novinara, tako da je pjesma iz Gorjana otišla u sve dijelove svijeta i
Ljudi su onako dosta pozitivno reagirali na to. Odlično, evo pjesma je odjeknula danas i u programu Osječke televizije. Marija, hvala tebi i tvojim drugama, Ljeljama, što ste nam evo prikazali vaše starinski običaj. Evo, želim vam da i dalje to radite. Hvala. Hvala vama. Drage naše gledateljice i dragi gledatelji, s nama je načelnik općine Gorjan Ivan Lović, koji je sam dugo godina bio član i KUD-a i Gajdaško-samičarske skupine i cijelog kulturnog života u Gorjanima i zna puno toga o Ljeljama. Evo, danas je prekrasno poslužio, stvarno je prekrasno danas u Gorjanima. Evo, kakve su nekakve vaše impresije na današnji dan? Tako je, danas nas je baš dan poslužio, danas je blagdan duhova, Ljelje nažalost zbog pandemije ne mogu proći u onom svom punom obliku po selu kako bi to inače bilo, ali lijepo je bilo vidjeti danas da su bile na svetoj misi, da su bile ispred crkve, da su privukli opet određeni broj ljudi, tako da evo ponosni smo što su danas ovdje, što se održava običaj po 20 puta evo, od kako se obnovio. Da, načelniče, puno toga znate o Ljeljama, evo i napisali ste knjigu o njima, tko su i što su zapravo Ljelje, pričao sam malo i sa predsjednikom KUD-a, ali evo iz vašeg kuta gledanja sigurno znate puno o tome, vezano je sigurno evo i kad se već kaže proljetni ophod, nekako pozdrav proljeću i možda nekakvim radovima na polju ili je možda vezano uz vjeru ili evo, sigurno je puno vezano uz običaje svakako. Da, Ljelje su danas isključivo običaj koji je ostao sačuvan, smatra se iz predkršćanskih vremena, tako da danas ono s čime je vezano uz vjeru, to je jedno da se održava na sam blagdan duhova, na katolički blagdan duhova, a zapravo njegovo stvarno porijeklo najvjerovatnije leži u nekakvim staroslavenskim mitologijama, vezani su u staroslavenska božanstva i ostatak njihovog kulta koji je sačuvan do danas. Kao što ste rekli, nekakav pozdrav proljeću ili nešto drugo, obred inicijacije ili nešto što je zapravo značilo u onom staroslavenskom svijetu. Toliko vjerovatno da je ostalo sačuvano do današnjeg dana i da nakon 15 stoljeća od kako su se doselili na ovo područje da se uspjelo usmenom predajom sačuvati ovaj običaj da se danas održava. Evo, i sami kažete, to znači da su Gorjani mjesto sa bogatom poviješću, a to govori i upravo to da se evo sad upravo nalazimo i u muzeju, Gorjani imaju muzej, pa evo lijepo da se možemo i danas ovdje nalaziti. Sigurno to puno znači evo za kulturni život mještana općine Gorjani. Znači da ova zgrada evo, bila je prazna dosta dugo godina, ova je zgrada mlina nekadašnjega koja je uređena u kulturno-turistički centar Lucije Karalić, jedna učiteljica koja je dala isto svoj veliki doprinos očuvanju kulturne baštine na ovom području. Ovdje se nalazi muzej, ovdje se nalazi prostor za djelovanje kulturno-umjetničkog društva, ali ovdje održavamo i sva druga kulturna događanja i sve ono što nam je potrebno ovdje u mjestu. Tako da, evo, KUD konačno je dobio nekakav svoj prostor, ali smo dobili i mi prostor u kojemu se mogu prikazati određeni rekviziti Ljelja ili sve ono što je vezano uz kulturnu i povijesnu baštinu. Sada je onako postavljen u jednom malo skromnijem obliku, a nadam se da ćemo ga i nadograditi, jer smo bogati i sa nematerijalnom baštinom, i sa materijalnom, i sa arheološkom, tako da svega će tu biti jednog dana, nadam se. Evo, onda su Gorjani i jedan veliki, možemo reći, turistički potencijal, evo, danas vidio sam ekipu, jedna došla čak evo iz Splita, tako da sigurno ima tu evo nekakvih možda planova za budućnost. Vidio sam da imate i kapacitete za smještaj, tako da sigurno ovaj muzej je nekako multifunkcionalan. Da, imaju ovdje smještajni kapaciteti, nadam se evo, da će i obiteljska poljoprivredna gospodarstva i drugi mještani to prepoznati, da ćemo ipak uspjeti razvijati turizam na određeni način na ovom području. Da, ovdje su gosti iz Splita, svake godine imamo priliku ugostiti ljude iz različitih dijelova Hrvatske, još kad je ophod u onom svom punom obliku, onda bude još i više ljudi, sad nismo se puno ni oglašavali oko toga, tako da potencijala svakako ima. Vratit ćemo se i na kulturno-umjetničko društvo Gorjan i evo uz kulturno-umjetničko društvo djeluje i Gajdaško-samičarska skupina, evo i sami ste bili član i evo sigurno kao načelnik podupirete i djelovanje KUD-a i te samičarske skupine, evo koja je prije par godina, ako se ne varam, izdala i svoj CD album. Da, Gajdaško-samičarska skupina izdala je CD. CD je bio nominiran za nagradu Porin. Nažalost, evo, nagradu nismo dobili, ali bila je čast i sudjelovati na tako nečemu. Što se tiče tradicijskih instrumenata, oni su se nekad svirali na ovome području i dan danas imamo svirače
Osobno sam počeo sa gajdama, nastavio sam i sa sviranjem samice, tako da isto tako djelovali smo, ne mogu reći da trenutno djelujemo, isto tako malo je nekako zatišje nastalo u cijelom ovom kulturno-umjetničkom svijetu i sa koronom, a evo i sa svim drugim, ali u bilo kojem trenu mislim da se možemo ponovno okupiti i da ćemo nastaviti zapravo kako smo i stali. Da, tako je svima, nažalost, sada, ali vjerujemo evo da će doći bolji dan i dolaze evo s ovim ljepšim vremenom. Ivane, hvala puno evo što ste nas primili danas ovdje kod vas u Gorjanima i evo što reći na kraju da običaj ovi kad su u pitanju Gorjanske ljelja, ali sve vezano uz Gorjan neka žive i dalje. Evo, nadam se da će živjeti dalje i da će se očuvati običaj u budućim generacijama i da ćemo ga svake godine imati priliku ovdje vidjeti. Hvala i vama što ste posjetili Gorjane i evo na ovaj način doprinijeli promociju ovog običaja i evo dalje u Hrvatskoj, ali nadam se i šire. Hvala vam. Hvala vam. Poštovane gledateljice i poštovani gledatelji, polako, ali sigurno došli smo do kraja još jedne putopisne reportaže, to smo mi. Nadam se da ste uživali kao i mi danas ovdje u Gorjanima za proljetni ophod ljelja. Sa Bijelom rubinom smo započeli, a sa pjesmom Kuda Gorjanac i Bećarina ćemo i završiti sa prekrasnom Bijelom rubinom iz Gorjana. Drage gledateljice, hvala što ste bili s nama u još jednoj putopisnoj reportaži, to smo mi. Lijep vam pozdrav. Gorjan i nebu, stoljetna zvonjava zove.